svima. Evo, održali smo prvu sjednicu predsjedništva stranke nakon ljetne stanke, nakon skoro 45 dana, pa smo iskoristili to da rekapituliramo brojne aktivnosti koje su bile na dnevnom redu proteklih mjesec i pol dana. Prije svega sve ono što se odnosilo na aktivnosti u turističkoj sezoni, susret sa turističkim sektorom krajem srpnja, podaci koje imamo od ministrice turizma, dakle preko 16 milijuna dolazaka, za sada 86 milijuna noćenja, 7,5% više dolazaka nego lani, 2% više noćenja, na oko 98-99% rezultata kada je riječ o ta dva pokazatelja u odnosu na rekordnu 2019, ali daleko veći prihodi iz turizma za hrvatsko gospodarstvo u ovoj godini. Osvrnuli smo se i na velika nevremena koja su pogodila Hrvatsku u međuvremenu. Sjećate se da smo bili u Otoku praktički dva dana nakon što ono veliko olujno nevrijeme, najveće od kad postoje hidrometeorološka mjerenja, pogodilo i Zagreb i gotovo više od pola hrvatskih županija. Pomoć koju smo dali županijama, pomoć koju ćemo dati i u rekonstrukciji za grad Zagreb, traju konzultacije u vezi te teme. Pomoć koju smo dali Sloveniji, jučer sam bio tamo sa slovenskim premijerom, oni su itekako zahvalni Hrvatskoj jer smo ne samo bili prvi, poslali smo helikopter praktički dan nakon velikih poplava da pomažu slovenskoj civilnoj zaštiti i vojsci kako učiniti prepreke da se spriječe daljnje štete, nego će inženjerija Hrvatske vojske idućega tjedna u Lačioj Vasi izgraditi most, lansirni most, i to veliki most od 27 do 30 metara, koji će na vrlo konkretan način pomoći stanovnicima Slovenije. Tu se vidi dobro susjedstvo, tu se vidi snaga Hrvatske da pomaže svojim susjedima. Drugi primjer je dva puta tijekom ljeta slanje naših kanadera u Grčku, gdje su bili strašni požari. Vidjeli ste ovaj zadnji na sjeveru Grčke, gdje su i bolnicu morali evakuirati na brod, ne bili spriječili ugrozu ljudi i pacijenata. Tako da je tu Hrvatska pokazala i prijateljstvo i suradnju, ali iznad svega sposobnost i Hrvatske vojske, civilne zaštite i svih drugih mehanizama da pomaže našim susjedima. Osvrnuli se i na niz ovih događanja od Dana pobjede, Domovinske zahvalnosti, Dana hrvatskih branitelja, otvaranje memorijalnog centra u Aržanu posvećenog Josipu Joviću, do nazočnosti na nizu aktivnosti članica članova vlade ili stranke, od Sinjske alke do maratona Lađa, Trke na Kostenac, brojnih kulturnih događanja, pa do rješavanja imenovanja ravnatelja vojno-sigurnosno-obavještajne agencije, što također smatramo da je dobro, puštanje u javno savjetovanje zakona o hrvatskom jeziku, stupanje na snagu zakona o trgovini, malo smo razgovarali o radu nedjeljom. Važno da imamo na umu da ovo tranzicijsko razdoblje prvih 6 mjeseci 2023. dakle od 1.7. kad je zakon na snazi, to je praktički 26 nedjelja do kraja godine, od tih 26, 16 je radno. Dakle, radi se samo o 10 neradnih nedjelja u ovoj prvoj polovici godine i tu mislim da je važno da taj jedan proces prilagodbe na jedan režim koji uvažava Hrvatsku kao turističku zemlju, ali isto tako radi dobar balans između profesionalnog i obiteljskog života, je korak naprijed u kvaliteti života hrvatskih građana i da će se naravno svi brzo privići, a da će se distribucija prometa preseliti na druge dane. Također, govorili smo i o početku školske godine. Školska godina počinje u ponedjeljak. Vrlo je važno da postignuće našeg mandata, i to prvog i drugog, kada je riječ o obrazovanju, ima tri referentne točke za koje sam siguran da nikada neće ići nazad. To su besplatni udžbenici, besplatan obrok i besplatan prijevoz. To je veliko postignuće za kvalitetu života naših školaraca, potpora našim obiteljima. Kada pritom još dodamo i sve aktivnosti koje se odnose na pomoćnike u nastavi, stručne komunikacijske posrednike, na povećane subvencije studentima, na izgradnju studentskih domova, na neoporezivi iznos koji je otišao na 24 tisuće kuna, neoporezivi za studente 72 tisuće kuna, povrat poreza 50%
poreza na dohodak za one od 25 do 30, za ove do 25, 100% povrata. To su ogromni iskoraci za mlade, za obitelji, za ono što nam je itekako važno. Osvrnuli se na odluku prvu nakon ljetne stanke o izgradnji 18 centara za starije osobe, dakle to su de facto umirovljenički domovi, ali sa dnevnim segmentom gdje umirovljenici mogu dolaziti, dobivati usluge u čak 18 županija. Dakle, sve one županije koje su se kandidirale dobile su povrh predviđenih europskih sredstava, još dodatno sredstva iz državnog proračuna, kako bismo na taj način realizirali novih 1700 smještajnih kapaciteta više od onoga što imamo danas.